Dragi Bože, započinjem ovu molitvu u hitnoj potrebi. Ne dolazim kao netko tko sve zna i sve može, nego kao čovjek koji je stisnut, zabrinut i u srcu uznemiren. Trenutak u kojem se nalazim težak je i nejasan. Ne znam kako dalje, ne znam što učiniti, ne znam kome se obratiti. Jedno ipak znam, Ti si moj Bog i jedini pravi oslonac. Zato te sada zazivam iz dubine duše. Pomozi mi, Gospodine. Ne ostavi me samoga u ovome. Bože, Ti vidiš što se događa. Ti znaš moju situaciju bolje nego ja sam. Znaš što mi prijeti, znaš što me boli, znaš gdje sam slab i gdje me strah paralizira. Zato te molim, iskaži mi svoju milost. Otvori put tamo gdje ga ja ne vidim. Daj mi rješenje koje je u skladu sa Tvojom voljom i koje vodi do dobra. Ako trebam čekati, daj mi strpljenje. Ako trebam djelovati, daj mi hrabrost. Ako trebam šutjeti, daj mi mudrost. Ako trebam govoriti, daj mi prave riječi. Bože, progovori u mom srcu. Ne tražim znak iz znatiželje, nego svjetlo, jer mi je potrebno. Daj da u ovoj hitnoj potrebi ne donesem pogrešnu odluku iz panike. Ne dopusti da me vodi strah, nego Tvoj mir. Daj mi unutarnji osjećaj što je ispravno. Osvijetli moju savjest. Pokaži mi što trebam učiniti i kako se postaviti. Daj da se u meni utiša buka, a da Tvoj glas postane jasniji. Molim te, Gospodine, zaštiti me od napasti i nevolje. Ti znaš da čovjek u teškim trenucima lako skrene, lako uđe u očaj, lako se preda ljutnji, lako traži krivi izlaz. Sačuvaj me od toga. Sačuvaj me od odluka koje bi me poslije ranile. Sačuvaj me od laži, od nečistih misli, od gorčine, od osvete, od slabosti koje me udaljavaju od Tebe. Daj mi snagu da i u ovoj situaciji ostanem čovjek dobra. Bože, stavljam se pod Tvoju zaštitu. Ti si moja utvrda, moja sigurnost i moj štit. Ti si Bog koji nije dalek. Ti si Bog koji čuje molitvu. Ti si Bog koji djeluje i onda kada ja ne razumijem kako. Ja se pouzdajem u Tebe. Vjerujem da se brineš za mene. Vjerujem da me vodiš. Vjerujem da moja hitna potreba nije Tebi nepoznata. Zato te molim još jednom, dođi brzo, Gospodine. Pomozi mi. Smiri moje srce. Daj mi snagu, zaštitu i jasnoću. U Tvojim rukama je moj život. U Tvoje ruke predajem ovu svoju potrebu i ovaj trenutak. Neka bude kako Ti hoćeš, ali neka me Tvoja milost ne napusti. Amen.